Dubai. Grad na Perzijskom zaljevu koji na samu pomisao o njemu budi scene iz SF filmova. Spoj velikog luksuza i vrhunske tehnologije. Neki bi rekli i grad budućnosti. Ali danas vas vodimo u nešto drugačije, u ne tako luksuzan dio Dubaija. Dobrodošli u Al Baštakaju. Poluprazno. Znači nema nikoga. Doslovno, ja ne znam zašto ovo nije više ispopularizirano, jer meni je iskreno ovo tu najbolji dio Dubaija. Nikakve ni luksuz, ni zgrade, ni tišta toga. Znači ovo mi je gušt. Puno bolje nego jedan drugi dio. U starom gradu nalazi se totalni kontrast onome što smo navikli vidjeti. Daleko od kiča i svjetala i Burj Khalife nalaze se uske ulice, bazar začina, tekstila i zlata. Ako i niste fan shoppinga, posjetite bazar barem zbog mirisa i atmosfere koji vraćaju neka davnija vremena. A još malo dalje možete naići na najinstagramičniji Starbucks na svijetu. Na svakom kutku osjeti se povijest grada i teško je zamisliti da je i sam Dubai ovako izgledao samo par desetljeća unatrag. Svaki dio Dubaija koji smo posjetili bilo je jedinstveno iskustvo, ali ono što sam htio najviše od svega je vidjeti zalazak sunca. Ono što zalazak u pustinji čini drugačijim od ostalih je suh zrak koji u kombinaciji sa sunčevom svjetlošću stvara ogroman difuzor koji omekšava sve boje i napravi zalazak kao da je naslikan. Na Google Mapsu sam tražio lokaciju koja će biti dovoljno daleko od grada, gdje će sunce zalaziti na suprotnu stranu kako bi se dobio predivan obris cijelog grada i Burj Khalife. Iz tog razloga sam imao veliko očekivanje od fotke. Uvjete koje smo imali nisam mogao ni zamisliti. Ovaj grad stvarno ima posebnu vibru. Kako smo imali dosta aktivan tempo ovih dana, nismo stigli slegnuti dojmove od prije, a već smo se našli u pustinji gdje smo proveli cijeli sljedeći dan. Deep in the ocean, dead and cast away, where innocence is burned in flames. A million miles from home, I'm walking ahead, I'm frozen to the bones. I am a soldier on my own, I don't know the way, I'm riding up the heights. Oh shame, I'm waiting for the call, the hand on the chest. I'm ready for the fight and fate. The sound of iron shots is stuck in my head. The thunder of the drums dictates the rhythm of the thoughts, the number of days, the rising of the hearts ahead. From the dawn of time to the end of days, I will have to run away. Ovih 9 dana u Dubaju je proletilo kao jedan. Taj period je bio dovoljan da od destinacije koja nam isprva nije bila ni u planu napravi uspomene koji ćemo se sjećati cijeli život. Hvala svima koji podržavate moj rad kako na Instagramu tako i na ovoj platformi na kojoj sam još nov. I ako ste ostali do kraja videa, ostavite komentar i javite šta bi htjeli vidjeti u budućim videima. Pozdrav!